Dobar dan svima, pozdravljam sve radnike ZET-a, pozdravljam sve predstavnike sindikata. Jutro sam razgovarao sa dva ozlijeđena radnika ZET-a koji su fizički napadnuti prije nekoliko dana. Kao što ste čuli, to je sad već šesti fizički napad ove godinu dana na radnike ZET-a. Bilo je i drugih fizičkih napada i na radnike drugih gradskih poduzeća poput radnika Čistoće, kojeg je isto prije nekoliko mjeseci napadnut s leđa nakon što ga je jedan građanin automobilom slijedio, bio nezadovoljan i frustriran i fizički ga napao s leđa i onda je bio hospitaliziran. Znači, to su potpuno neprihvatljive situacije. Znači, potpuno je neprihvatljivo bilo kakav fizički napad na bilo koju osobu koja je zaposlena u gradskim poduzećima, kao što su primjerice vozači ZET-ovih tramvaja i ZET-ovih autobusa. Znači, to su ljudi koji nisu otišli na veće plaće da budu vozači u Njemačku, nego su ostali ovdje u Zagrebu i mi imamo konstantno nedostatak radne snage u svim poslovima u Hrvatskoj. Ovi ljudi su ostali u Zagrebu da bi vozili gradske tramvaje i gradske autobuse, da bi građani imali javni prijevoz. Velika većina građana, apsolutno, ja znam to, osuđuje ovako fizičko nasilje i sami su isto tako nelagodno osjećaju kada neki agresivni pojedinci uđu u tramvaj i autobuse. Ono što je ključno, da se takvi fizički napadi na radnike ZET-a i drugih gradskih poduzeća, dok oni obavljaju svoju službenu i javnu dužnost, budu kvalificirani i da budu osuđeni kao kazneno djelo napada na službenu osobu. Jer to znači onda vrlo teška kazna sa višegodišnje kazna zatvora. Znači, to je ključno. To su ljudi koji zato što nose uniformu na svom radnom mjestu budu fizički napadnuti zbog nečih frustracija. To je apsolutno neprihvatljivo. Znači, u tom smislu četiri zahtjeva sindikata, nama su oni potpuno opravdani i mi ćemo ih ispuniti. Ono što je prvi i glavni i osnovni zahtjev jest da zajedno sa policijom, sa Ministarstvom pravosuđa i sa Ministarstvom unutarnjih poslova imamo sastanak u najkraće moguće vrijeme i da razgovaramo kako da se takvi oblici ponašanja suzbiju u korijenu i najoštrije osude. Znači, da kasnije dođemo i do presude. Ukoliko u kaznenom zakonu, gdje već postoji jedan prostor da se to kvalificira kao napad na službenu osobu, ukoliko to nije dovoljno za suce, ukoliko je nejasno iz bilo kojeg razloga, ajde da to promijenimo. Ajde, ako treba i doraditi kazneni zakon, da se to napravi. Jer potpuno je neprihvatljivo, kaže, dok ljudi rade svoj posao i dok nose uniformu službenu, da doživljavaju takve fizičke ozbiljne, fizičke napade.